Aškelon je jedno od nekoliko desetaka područja na koje su ispaljene rakete palestinskog otpora. Kada je riječ o putu od Jerusalema do mjesta gdje se nalazimo, moram reći da su to do sada neviđeni prizori. I ranije smo imali priliku svjedočiti pograničnim borbama, ali ovo je prvi put da izraelske ulice izgledaju ovako. Pune su policijskih patrola koje zaustavljaju svako vozilo i pregledaju ga. Mnogo je vozila koja pripadaju snagama sigurnosti, kao i ambulantnih kola. Možete vidjeti kako se širi dim na području granice s pojasom Gaze. Nije tako samo ovdje u Aškelonu, nego i u mnogim drugim gradovima, što znači da su palestinske rakete dospjele do svih tih mjesta. Nalazimo se samo nekoliko kilometara od granice s Gazom i pokušali smo se približiti što više. Tu se nalazi veliki broj izraelskih specijalnih snaga, u potpunosti su okružili pojas Gaze. Dakle, ovo je vanredno stanje. Izrael poziva na masovnu mobilizaciju. Malo prije je izraelska vojska poručila da se na 7 područja vode oružani sukobi, a također i da još nije moguće procijeniti broj ubijenih i povrijeđenih. Procjenjuje se da je do sada stradalo više desetaka ljudi, a kako smo čuli, više stotina povrijeđenih prevezeno je u izraelske bolnice. U nekim slučajevima izraelske ekipe hitne pomoći ne uspijevaju doći do pojedinih područja gdje se vode sukobi.